Dobrodošli mališani i male princeze u čarobni svijet bajki gdje se snovi pretvaraju u stvarnost. Bio jednom jedan kralj koji je imao prelijepu kćerku zvanu Snježana. Ona je bila tako lijepa i dobra da su je svi voljeli, ali nažalost kraljica njena maćeha bila je veoma zla. Kraljica je imala čarobno ogledalo koje je svakodnevno pitala: "Ogledalce, ogledalce, ko je najljepši na svijetu?" I ogledalo je uvijek odgovaralo: "Vi ste, gospođo kraljice." Jednog dana ogledalo je odgovorilo drugačije. Reklo je da je Snježana najljepša na svijetu. Kraljica nije mogla podnijeti ovu istinu. Bila je ljubomorna na Snježanu zbog njene ljepote, pa je odlučila da je se riješi. Naredila je lovcu da odvede Snježanu u šumu i ubije je. Lovac koji je bio dobar čovjek nije mogao da povredi Snježanu. Umjesto toga pustio ju je da pobjegne duboko u šumu. Snježana je lutala šumom i došla do male kolibe. To je bila koliba 7 patuljaka koji su bili veseli i dobri. Oni su je srdačno dočekali i dozvolili joj da ostane s njima. Snježana je svakodnevno pomagala patuljcima oko kuće, kuvanja i čišćenja. U međuvremenu kraljica je shvatila da je Snježana još uvijek živa, pa je smislila zlu čaroliju. Pretvorila se u staricu i otišla do kolibe s korpom punom otrovnih jabuka. Predstavljajući se kao prodavačica, dala je Snježani jabuku koja je bila otrovna. Kada je Snježana zagrizla jabuku, pala je u dubok san koji je ličio na smrt. Patuljci su bili očajni, ali nisu znali kako da joj pomognu. Srećom, jednog dana došao je princ u šumu i našao Snježanu. Bio je očaran njenom ljepotom i poljubio je. Tada se čarolija prekinula. Snježana se probudila iz sna i princ je odveo sa sobom u dvorac. Kraljica je čula za ovo i pokušala da pobjegne, ali se njena zloba okrenula protiv nje. Na kraju je bila kažnjena za svoje zločine, a Snježana i princ su živjeli srećno do kraja života. I tako Snježana je pronašla sreću sa svojim princem, a patuljci su ostali u svojoj kolibi, radeći vesele poslove i čuvajući ljepotu šume. Neka ova bajka podsjeća sve nas da ljubav i dobrota uvijek pobjeđuju zlo. I tako završavamo našu čarobnu priču, dragi mališani i male princeze. Nadam se da ste uživali u avanturama koje smo zajedno prošli i da su vam maštarije bile jednako čarobne kao i stvarnost.